će reći bravo Ivica što to nisi bacio negdje kraj kontejnera. Dobar dan, mi smo Anči i Mare, učenice 4. razreda osnovne škole Slatine i u sklopu projekta RAST Centra izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije provodimo istraživanje o odvajanju otpada. Želimo naučiti više o ovoj važnoj temi kako bismo pomogli našoj školi i zajednici. Zadovoljstvo nam je pozdraviti gospodina Andriju Čaljkušića iz Splita koji je danas u školi održao besplatne edukacije o odvajanju otpada za osnovnoškolce. Za početak možete li se kratko predstaviti našim gledateljima? Evo, dobar dan, ja vas lijepo pozdravljam. Moje ime je Andrija Čaljkušić, zaposlen sam u firmi Čistoća. Radno mjesto je glavni analitičar operativno-tehničke službe Čistoće i u sklopu toga držim edukacije po obrazovnim institucijama. Koliko se dugo bavite problemima odvajanja otpada i zašto je to toliko važno? Pa ja osobno se bavim oko 5 godina, s tim da se Čistoća između 10 i 15 godina bavi već time, a odvajanje otpada je važno iz više razloga, znači čuvamo okoliš, čuvamo naše zdravlje, smanjujemo količinu miješanog otpada, taj miješani otpad ide na deponi Karepovac, ostale vrste otpada ne idu. Iako bi sačuvali Karepovac, time će nam sama cijena usluge biti manja. Što sve spada u otpad? Znači, otpad je jedan široki pojam. U otpad spada papir, plastika, staklo, spada odjeća, spadaju stare baterije, spada glomazni ili krupni otpad, znači sve ono što nam ne treba se naziva otpad. Što se događa s otpadom kada ga odvojimo? Gdje ide i kako se sortira? Konkretno, znači vi ovdje u Slatinama imate 4 različite kante. Imate kantu za biootpad, za papir, za plastiku, za miješani otpad. Papir se odvozi u tvrtku Unija Papir u Solinu, gdje ga oni šalju dalje na recikliranje. Plastika i staklo također u jednu tvrtku na daljnu oporabu. Znači, postoje tvrtke s kojima Čistoća Split ima ugovor i oni dalje vode brigu o tom otpadu. Što se događa s glomaznim otpadom? Glomazni otpad, znači, mi trenutno izdvajamo drvo iz glomaznog otpada. Drvo se također odvozi u jednu firmu s kojom imamo ugovor koja od nas prikuplja drvo, a također nabavili smo uređaj koji se zove, odnosno stroj koji se zove šreder ili drobilica, pa se usitnjava taj glomazni otpad i time se smanjuje njegov volumen, odnosno smanjuje se ta volumenski, smanjuje se volumenski da bi zauzeo manje mjesta na Karepovcu. Što je to organski otpad ili biootpad? I što sve spada u tu vrstu otpada? Znači, u biootpad konkretno spadaju ostaci voća, recimo mandarine, limuna, naranče, banane, ljuska jaja, talog od kave, spadaju recimo uvenulo cvijeće, piljevina, dlake od kose, papirnate maramice. Ono što je važno istaknuti da u biootpad ne ide termički obrađena hrana, odnosno kuhana hrana i kosti. Kosti i kuhana hrana idu u miješani otpad. Biootpad se obrađuje, znači mi smo nabavili uređaj koji se zove biostabilizator, imamo i drugi stroj koji se zove rotosito, te taj biootpad se kasnije može koristiti za razvoj cvijeća ili kao oplemenjivač tla. Možete li nam reći zašto je važno reciklirati i kako to pomaže našoj lokalnoj zajednici i prirodi? Važno je reciklirati, već sam kazao, znači smanjujemo količinu miješanog otpada koji se odlaže na Karepovac, znači čuvamo vijek trajanja našeg odlagališta. Isto tako od tog starog papira, stakla, se proizvode novi proizvodi od papira i stakla i to je zasigurno puno jeftinije nego da nemamo ništa. Znači, čuvamo prirodu, vodimo brigu o svome zdravlju, ali isto tako i potičemo
naše susjede i sugrađane na odvajanje. Koliko dugo radite ovakve edukacije? Čistoća Split već više godina radi edukacije. Prije je to radila u suradnji sa Udrugom za edukaciju građana, a od studenog prošle godine, znači godinu dana, ja osobno idem po školama i držim edukacije i konkretno za vrijeme školske godine u prosjeku 1 do 2 sata dnevno, znači 1 do 2 školska sata imam edukacije. Evo danas konkretno sam imao kod vas 2 sata, a u 12.30 imam u osnovnoj školi Brda. Kakva su to vaša iskustva s edukacijama? Jeste li primijetili da se više otpada odvaja nakon edukacija? Pa mislim da su djeca vrlo zainteresirana i da na edukacijama nauče i da će to primjenjivati. Sigurno će proći vremena da to zaživi dok ta djeca postanu odrasli ljudi. Međutim, ono što je ključno, te edukacije će sigurno pomoći da se poveća postotak odvojeno prikupljenog otpada, reakcije su pozitivne i oni će utjecati na svoje roditelje, na svoje susjede, tako da je naša putanja, ta ekološka putanja sigurno uzlazna i da idemo u jednom dobrom smjeru. Kako nastaviti najbolje educirati našu djecu da se brinu za okoliš i da smanjimo količinu otpada? Naime, mi smo jako škola i brinemo se za okoliš našeg mjesta. Kako da u tome budemo još bolji? Najvažnije je da se ljudi ponašaju prema nekoj zajedničkoj imovini kao prema svojoj vlastitoj imovini. Znači, vi ovdje konkretno u Slatinama imate oko kuće svoje kante i sigurno vam je stalo da oko njih bude uredno. Isto tako ponašanje očekujemo kada se kontejneri nalaze na javnoj površini, znači na površini koja je zajednička, da ljudi shvate i da se ponašaju da je to isto njihovo. Tako da moramo svi zajednički doprinijeti da naša domovina i naš grad Split i naš mjesni odbor budu čisti. A bit će čisti ako mi budemo sudjelovali u tome. Nije dovoljno da gradska čistoća vodi brigu o našem okolišu. Znači, to se odnosi i na urednost i na samo odvajanje otpada. Hvala vam puno na vašem vremenu i savjetima. Nadamo se da ćemo pomoću vaših odgovora i radionica učiniti našu školu i zajednicu čišćom i zelenijom. Puno hvala i vama. Ja sam izuzetno sretan što sam danas bio vaš gost. Posebno me veseli dolazak u male škole i male sredine.